Što se tiče, znači slavimo tri jubileje u to, je li akademija posvećena samo tome i šta biste vi izdvojili kao značenje? Dakle, svečana akademija posvećena je trostrukom jubileju Dužijance, dakle naša udruga bunjevačkih Hrvata Dužijanca sa zahvalnošću i radošću se sjeća 50. obljetnice manifestacije takmičenja risara, 50. obljetnice od održavanja prve takozvane gradske Dužijance, kada je naša Dužijanca dobila, da tako kažem, i pravo javnosti, izišla na Subotičke ulice i ono što je za mene najznačajnija, to je 25. obljetnica zajedničkog organiziranja Dužijance, dakle takozvane gradske i takozvane crkvene, koje su se te godine ujedinile i od tada već 25 godina zajednički slave i organiziraju ovu nama dragu manifestaciju. Na svečanoj akademiji sjetit ćemo se sa zahvalnošću svih onih koji su dali svoj doprinos u proteklom periodu za organiziranje i napredak naše Dužijance. Jako je teško vrednovati, napraviti neku gradaciju koja je od svih tih osoba ili institucija važnija, ali ipak smo, evo, predsjedništvo udruge bunjevačkih Hrvata morali odlučiti i, dakle, rekao bih, ovako smo podijelili, odnosno ovako ćemo dodijeliti ova priznanja. Najprije su zahvalnice, kao na trećem mjestu. Tu ima jako puno institucija i mediji su uključeni i svi koji su dali svoj doprinos i pojedinci, naravno. A onda na drugom mjestu su takozvane plakete koje dodjeljujemo onima koji su dali svoj najveći doprinos u organiziranju i napretku Dužijance, a onu treću, najveće priznanje dodjeljujemo onima koji su dali neprocjenjiv doprinos. Tako smo to gradirali, dakle ne prvo, drugo i treće nagrada ili priznanje, nego za veliki doprinos, za najveći doprinos i za neprocjenjivi doprinos, a to su institucije Subotičke biskupije, grada Subotice, Hrvatskog kulturnog centra i kao pojedinac Lazo Vojnić Hajduk, koji je zapravo bio duša svega kada su se objedinile ove dvije Dužijance. Dužijanca je uvijek prenijela pažnju za pozornošću. Imali smo tijekom vremena mogućnosti da Dužijanca u jednom momentu postane možda malo upitno. Ja ću se tako samo od dvije dana ulazimo u pojedinosti. Dakle, Bunjevačko polje nekad organizirao, sada to organizira posebno udruga. Grad je htio sudjelovati, grad pomaže u svakom slučaju. Kako je stanje danas? Pa evo, peti put ove godine Dužijancu organizira udruga Bunjevačkih Hrvata. Dakle, bilo je pojedinih tenzija ko će organizirati, na koji način, i onda smo se mi koji smo najviše radili u Dužijanci odlučili da osnujemo udrugu i zapravo je svima laknula, osobito biskupiji i gradu Subotici, pa i Bunjevačkom polu, jer više nema natezanja ko će biti u organizacijskom odboru, koliko ljudi, iz koje stranke, iz koje udruge. Znači, udruga radi samostalno, naravno uz podršku mnogih drugih, jer ne bi mogli organizirati, ali sad je puno lakše organizirati, pogotovo što ta naša udruga ima organizacijski odbor koji se bira na 4 godine i zna se ko su ti koji organiziraju, a svi oni imaju svoje pododbore i tako da evo sada mirno i lijepo organiziramo Dužijancu. I ono što je meni osobito drago, što se ove godine evo posebno pokazalo, da imamo podršku i grada, ali i pokrajine i republike. Predsjednik naše zemlje Aleksandar Vučić poslao je svoje predstavnike, svoje izaslanike na takmičenje risara, što se do sad nije događalo. Dakle, možemo reći da stvarno imamo jednu širu podršku, naravno i od hrvatske zajednice,